Nov natkriveni stadion za 12.000 gledatelja osječkog nogometnog prvoligaša uz kamp škole nogometa NK Osijeka sa još 7 pratećih terena na Pampasu službeno je predstavio predsjednik kluba i škole Ivan Meštrović. Ukupna vrijednost projekta stadiona i kampa Pampas sa svim pratećim ugostiteljsko-turističkim sadržajima veća je od 30 milijuna eura, u što je vlada Mađarske izravno već uložila približno 7 milijuna. Video predstavljanju projekta, čiji je krajnji rok 2020. godina, nazočio je i gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, pohvalivši projekt i zahvalivši pritom Ivanu Meštroviću i njegovim mađarskim partnerima, Lorencu Mesarošu i samom predsjedniku mađarske vlade Viktoru Orbanu. Na veleučilištu Lavoslava Ružičke u Vukovaru održana je 8. međunarodna konferencija Razvoj javne uprave, a središnja tema su aktualnosti u reformama javne uprave. Posljednjih godina stvorila se negativna percepcija o javnoj upravi te broju upravnih službenika, no na konferenciji je istaknuto kako nije problem broj službenika, već učinkovitost cijelog upravnog aparata. Naime, u pojedinim službama pa i ministarstvima čak i nedostaje educiranih službenika, te treba dodatno raditi na njihovu usavršavanju, ali i stvaranju sustava javne uprave koji će biti znatno produktivniji, a time stvoriti i upravu kojom će građani biti zadovoljniji. Sinoćom svečanošću otvorena je kreativna riznica, projekt koji je ujedinio intelektualnu, umjetničku, gospodarsku i medijsku scenu grada Osijeka. Tijekom svečanosti je istaknuto kako će ovogodišnja riznica tijekom 60 zasebnih događaja ponuditi sadržaje koji uvezuju sve sektore kreativnih industrija, a svima im je zajednička tema OS mreža. Otvorenje je obilježila i dodjela nagrade Vodik koju je dobila Sanda Katavić-Čaušić, zahvaljujući umrežavanju studenata iz programa Erasmus u Međunarodnoj večeri poezije. U nastavku večeri odigrana je uprizorena poema iz knjige Arsan Dizetum koja će svoje predstavljanje imati u petak, što je još jedan primjer kreativne industrije. Iz novog proizvoda stvaranje još dva. Erasmus projekti koji unaprjeđuju partnerstvo među europskim školama aktualni su i u osječkim školama. U okviru jednog takvog projekta u posjetu Osječkoj strojarsko-tehničkoj školi borave osnovnoškolci sa Cipra, iz Grčke, Engleske, Poljske i Italije. Kako je tema ovoga projekta Healthy Minds of Europe, učenici su razmjenjivali zdrave navike iz svojih sredina. Tom je prigodom ocijenjeno kako najzdravije prehrambene navike imaju na Cipru te u Grčkoj, dok su gostujuća djeca za Osijek rekla kako je naglašeno grad biciklista, ali i sporijeg tempa življenja. Nogometaši osječkog prvoligaša zaigrali su najbolje kada je to bilo i najpotrebnije. Iznenađujućom, ali potpuno zasluženom 1-0 pobjedom na gostovanju kod Dinama u Zagrebu u 30. kolu prve HNL zakomplicirali su rasplet cijelog prvenstva. Odlučujući pogodak u Maksimiru postigao je bijeloplavi napadač Gabriel Boban u 15. minuti, a do kraja susreta istaknuo se i osječki vratar Marko Malenica koji je do kraja sačuvao svoju mrežu netaknutom. Nakon 30. kola osječki prvoligaš ostao je na 4. mjestu na tablici s 52 osvojena boda. Vodeći je i dalje Dinamo sa 66, slijede splitski Hajduk sa 61 i Rijeka s 57 bodova. NK Osijek već ove subote u okviru 31. kola gostuje kod još uvijek aktualnog prvaka Rijeke. Petak nam donosi pretežno sunčano vrijeme te vedro ili malo oblačno. U kopnenim će predjelima biti slabog, u Slavoniji i Gorskoj Hrvatskoj umjerenog sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 7 do 12 Celzijevih. U najtoplijem dijelu dana kopneni će predjeli imati od 20 do 24 stupnja.